Dobro jutro. Danas radimo kolačiće s maslinama i pancetom. Za to nam je potrebno. Puno maslina, ribani sir, prašak za pecivo, brašno, peršin, jaja, senf, panceta, maslac i punjene zelene masline. Prije svega, u zdjelu smo prosijeli brašno, dodamo prašak za pecivo, sve zajedno smiješamo pjenjačom i stavimo na stranu. U vruću tavu dodamo sitno sjeskanu pancetu i kratko je pržimo. I nakon po prilici 2 minute prženu pancetu izvadimo na stranu. A u čistu zdjelu stavimo umekšali maslac. Malo ga izdrobimo vilicom. Kada smo dobili lijepi mekani maslac, malo ga posolimo. Dodamo senf. Sve zajedno izmiješamo. Potom u smjesu maslaca i senfa umiješamo jaja, jedno po jedno. Najbolje pjenjačom. I kada smo dobro izmiješali sastojke, u zdjelu polagano dodajemo brašno i pomiješamo ga sa smjesom od jaja. Evo, i kada smo završili tijesto, u zdjelu dodamo prženu pancetu, sjeckane masline, sjeckani peršin i još jednom sve zajedno izmiješamo. Na kraju umiješamo naribani punomasti sir. I dobivenu smjesu raspoređujemo u male kalupe. Možda je najbolje da uzmete ovakve kalupe za mafine. I stavimo ih peći u pećnicu zagrijanu na 180 stupnjeva. I nakon 13 do 14 minuta kolačići su gotovi. Vadimo ih na tanjur. Poslužimo. I uz njih preporučam crno vino Franko. I to je to. Dobar tek!